Duško, vi ste pratili vjerojatno ovih dana, na jednom lokalnom portalu se pojavila priča o jednom branitelju koja nije bila plaćena za to. Ta udruga, s kojom ja inače nisam u dobrih odnosi, umjesto da riješi to, čovjekom se tamo reklamiraju nešto, oni će tako spriječiti to. Našla se jedna ekipa koja je platila struju, pa nije išla mi, izvala ih. I tu sam ja pripremio ministru da bi sve udruge financijsko izvješće koliko dobiju godišnji novaca za 2020. To je to. Ili isto je tako pitanje. To je to. Hvala. Hvala.